Ako te ogovaraju iza leđa, to znači da si ispred njih. Učiti, a ne razmišljati o onome što je naučeno, beskorisno je, a razmišljati bez učenja, opasno je. Gdje god da ideš, idi cijelim svojim srcem. Sve ima svoju ljepotu, ali svatko to ne vidi. Plemenit čovjek zahtijeva sve od sebe. Mali čovjek zahtijeva sve od drugih. Nije važno koliko sporo ideš naprijed. Važno je samo da ne staneš. Zaokupljenost malim stvarima te onemogućavaju da napraviš velike. Narav je slična u svih ljudi. Navike su ono što ih razlikuje. Onog koji tvrdi da zna sve odgovore, nisu li još pitali sva pitanja? Život je stvarno jednostavan, ali mi inzistiramo na tome da ga kompliciramo. Nemoj misliti da si veliki čovjek zato što ti je sjena velika kad se sunce rađa. Kada je očito da ne možeš postići cilj, nemoj mijenjati cilj, nego prilagodi korake koje poduzimaš. Poštuj sebe i drugi će te poštovati. Velik čovjek postavlja stroge zahtjeve sebi, malenih čovjek postavlja drugima. Proučavaj prošlost ako želiš znati budućnost. Ako mrziš nekoga, to znači da te ta osoba porazila. Ljubaznost uzvrati ljubaznošću, ali zlo uzvrati pravdom. Mudar čovjek s podjednakom mirnoćom prima pohvale i podnosi uvrede. Priroda nam je dala po 2 oka i po 2 uha, a samo jedan jezik, da bismo mogli više gledati i slušati, a manje govoriti, jer se nikad ne može reći toliko mudrosti koliko se može prešutiti gluposti. Plemenit čovjek drži do ispravnosti, mali čovjek drži do koristi. Velika djela se ostvaruju kada se mala izvršavaju kako treba. Što više čovjek meditira dobre misli, to je bolji njegov svijet i svijet uopće. Tko ne zna, a ne zna da ne zna, opasan je, izbjegavajte ga. Tko ne zna, a zna da ne zna, dijete je, naučite ga. Tko zna, a ne zna da zna, spava, probudite ga. Tko zna i zna da zna, mudar je, slijedite ga. Sreća dolazi sama, a nesreća u društvu. 3 puta vode do mudrosti, razmišljanje ono je najplemenitije, odgoj on je najlakši, i iskustvo ono je najneugodnije. Kada čovjek puno govori uvijek kaže ponešto što nije trebao reći. Ako čovjek ne promisli o problemima koji su udaljeni, bit će pun briga kad mu se približe. Uljudnost, velikodušnost, pouzdanost, upornost i ljubaznost. Ako si uljudan, poštovat će te. Ako si velikodušan, pridobit ćeš ljude. Ako si pouzdan, ljudi će se osloniti na tebe. Ako si ustrajan, ostvarit ćeš uspjeh. Ako si ljubazan, ljudi će te prihvatiti. Plemenit čovjek oklijeva u govoru, a hita u djelovanju.
Kada čujem kako neki čovjek govori, zadržavam svoj sud, dok ne vidim kako radi. Živim u sasvim malenoj kućici, ali njezini prozori gledaju na vrlo veliki svijet. Naša najveća slava nije u tome da nikada ne posrnemo, već da ustanemo svaki put kad posrnemo. Čovjek koji se hvali bez stida i preko mjere, uskoro će se uvjeriti da je teško živjeti prema vlastitoj hvali.